Možda mu ime i nije baš najromantičnije, kameni grad Stone Town. Srce kulture i života otoka malo se promijenio u posljednjih 200 godina. Vijugave ulice, topli crvenkasti ocijaj koraljnog kamena od kojeg je sagrađen, daju neopisiv šarm. Prisutnost Arapa, Perzijanaca, Indijaca, Europljana kroz prošlost osjeća se i danas. Čudna mirnoća struji zrakom. Čak i kad naiđe mali motorin, jer za drugu vrstu prijevoza u labirintu uskih ulica nema mjesta. Nema mjesta ni kriminalu, ni vjerskoj netoleranciji. Zajednica ljudi koja živi i radi, a nije umjetničko remek-djelo stvoreno za turizam. Svako putovanje trebalo bi imati svoj bonton, pravila ponašanja, senzibilnost i poštovanje prema stanovnicima pretežito muslimanske vjeroispovijesti, ovdje je osobito dobrodošla. I sva vrata Zanzibara bit će vam otvorena. Neki popisuju stanovništvo, a na Zanzibaru popisuju se vrata. Najstarija vrata pronađena ovdje u Stone Townu na Zanzibaru datiraju čak iz 1694. godine. Kad se gradi kuća na Zanzibaru, prvo što se nabavi su, naravno, vrata. Bogate rezbarije, često i stihovi Kurana ili simboli blagostanja, krase najpoznatije obilježje zanzibarskih kuća, pričajući priču o statusu vlasnika. Želite li možda jedna takva? Platit ćete ih u dolarima ili tanzanijskim šilinzima. Dok mi hrlimo prema euru ovdje, Amerikance u džep ili slijedi borba s velikim brojem nula. Davno je to bilo kad smo ih mi brže tiskali nego smo ih stigli brojati. No Zanzibar je, iz naše perspektive, poprilično jeftin. Čak i ako poželite kupiti malu uspomenu u najpoznatijoj suvenirnici Mercury. Pomno smo pripremali duboki naklon pred rodnom kućom Faruka Bulsare, ali dočekalo nas je iznenađenje. This is the place where by he used to live. Aha. But it's not place where he was born. But where he was born then? Yeah, that's the story is still confusing. Ne zna se u kojoj je rođen, ali smo se zato tri puta poklonili tamo gdje je živio. Svjetska glazbena legenda Freddie Mercury. Povijest i umjetničke vrijednosti istoka Afrike skrivene su u kući čuda, House of Wonder. Podignuta 1883. veličanstveno i danas pokazuje moć i bogatstvo sultana koji su vladali ovim prostorima. Nekad sultanova rezidencija, prva zgrada koja je imala struju. Satima, danima možete šetati zadivljeni pričama iz davnina. Uspomene arapske princeze, prva autobiografija pisana ženskom rukom, svjedoči o davnim vremenima i običajima istoka Afrike, zahvaljujući peru princeze Salme. Prva kuća koja je imala lift u cijeloj istočnoj Africi, živi je svjedok vremena sultanata i procvata napretka izgradnje i edukacije ovih prostora. Zbog neprocjenjive vrijednosti za svahili kulturu, bivši glavni grad Zanzibarskog sultanata, Stone Town, 2000. uvršten je na popis zaštićene svjetske baštine UNESCO. Znate li gdje se vodio najkraći rat u povijesti? Upravo ovdje. Na Zanzibaru 1896. Trajao je samo 45 minuta i kao takav dobio svoje zasluženo mjesto u Guinnessovoj knjizi rekorda kao najkraći rat u povijesti. Kad bi barem svi ratovi tako kratko trajali, ili ih uopće ne bi bilo, živjeli bismo baš poput Zanzibaraca. Mirno, puni tolerancije, poštujući prošlost kako god ona tužna i gorka bila. The church was built on the site whereby slaves used to be sold. And inside there are memories like David Livingstone. He was the one who came here and saved Africans from humiliation. He paid a very important contribution to the people of Zanzibar.
1873. počela je gradnja impozantne anglikanske crkve vječne uspomene na kraj trgovine roblje. Na mjestu nehumanog mučenja, bičevanja i prodaje nedužnih ljudi crne boje kože. Uspomene na Davida Livingstona, izuzetno poštovanu osobu od svih afričkih naroda, podsjećaju na brutalnu prošlost. Uske, mračne komore pod zemljom u kojima se nekad tiskalo i do 70 izmučenih, gladnih i žednih ljudi, budi jezu. Zbog gušenja neljudskih uvjeta, mnogi nisu dočekali trenutak izlaska na glavnu afričku tržnicu robljem. Pred spomenikom švedske umjetnice, ljudskom poniženju, izrabljivanju, poklonili smo se. Prošlost ne možemo izmijeniti, nek počiva u miru tamo gdje joj je i mjesto. Sadašnjost je čekala na mjestu svakodnevne najveće gužve. Gradska tržnica doživlja je za sebe. Mali savjet, ako ste preosjetljivi, o ovom mjestu čitajte samo u priručniku za turiste. Impresivna ribarnica potpuno suprotnog mirisa, zanimljivog načina trgovine. Licitacija. Ovdje prodaju veće količine koje preprodavači na drugoj strani prodaju na malo. Ni malo mi nije nedostajao pajcek. Kokota i kokica u izobilju. I prije nego stignu na vaš tanjur, znate im i boju glasa i perja. Otkrivajući brojne specijalitete i tajne zanzibarske kuharice, osjećala sam se kao Alisa u zemlji čudesa. Miris koji okružuje i opaja, dođe mi da padnem u nesvijest. Od miline, vjerujte mi, ovo je fenomenalno. Cjenkanje je ovdje obavezno, kao i osmih na licu domaćina. Asante sana. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Asante sana je ovdje nešto neprocjenjivo. Asante sana znači hvala. Ovo je najcjenjenija riječ ovdje na Zanzibaru. Dolar, dva, tri i veliki svijet začina u malom ili ostale prepoznatljive stvari šarenog svijeta su vaše. $3 za čisti pamuk. Morali smo predahnuti i to po domaći. Aromi i okusu zanzibarske kave ne može se odoljeti. Doživljajima za sva osjetila ne nazire se kraj. Kange, leso, kikoji, tradicionalne tkanine i boje ovog dijela svijeta. Iskoristiti za stolnjak, zastor, pokrivač, odjeću, pitanje je sad. Možda poruka sastavni dio svakog lesa da odgovor. Samo da nije kuharice manje zbori, da ti ručak ne zagori. Love and peace have given us God. Tanzania. Svaki novi dan nova je prilika za ljepše sutra. Pričao je radosno Sulejman dok su zastavice slavlja bolje budućnosti vijorile. Yeah, we had election. Last year, 2010, yeah, and everything election. Went peaceful, normal. Yeah, it was a very peaceful election, and everyone was happy. Yeah, on both sides. Even the international communities had supported us. We did free and fair election. Tako se to radi ovdje na Zanzibaru. Iako pod zastavom Ujedinjene Republike Tanzanije od 1964. Zanzibar ima svoju autonomiju. Imaju dvije vlade, vladu Zanzibara i vladu Tanzanije. Dva predsjednika, zanzibarskog i tanzanijskog. Ali pod istim nebom zajednički stvaraju bolje sutra za sve. Da, ima jedan svijet. Tolerancije, uzajamnog poštovanja, magičnih osmijeha i zlatnog sunca.
see.